Dame i gospodo, jednom je novi parlamentarac u kanadskom parlamentu gledao po sebe i veli: Bože, što ja radim tu? I nakon 6 mjeseci pita: Bože, a što vi drugi rade tu? Evo je tako u debati pita predsjednika parlamenta: Mr. Speaker, mogu li ja pola ministara zvati lažljivcima? Veli: ne može, moraš se služiti parlamentarnim rječnikom. Onda veli: Mr. Speaker, polovica nisu lažljivci. Dame i gospodo, imao sam priliku u svojem životu govoriti pred daleko većim skupom. Ali nijedan nije bio toliko važan, toliko veličanstven i toliko značajan kao ovaj danas. Nije važno koliko vremena smo proživjeli vani, osnovali obitelji, porodili djecu koje smo iškolovali. Našim obiteljima još uvijek živi taj hrvatski duh. Onaj isti duh kojeg su prijašnje vlasti prije 90-ih proganjale, nazivale različitim pogrdnim imenima, ali mi se nismo dali. A mi smo bili spremni. I danas smo zato tu. I Josip Pavličić, i Joža Draganjac, i Marinko Šarić. I imamo tu jednog uvaženog prijatelja iz, mislim da je Oxford, ne znam ti je taj Oxford ide kod New Yorka, neko malo mjesto, ali je značajno zato jer ćerka toga doktora, Hrvata, radi u State Department. Ako imamo parlamentaraca i senatora po stranim parlamentima, kako to da se nas nije pitalo za savjet? Kako to da se nas nije pitalo da li se može prodavati ili davati moj dio Hrvatske? Niko to nema pravo. Nema pravo osobito predsjednica hrvatske vlade koja nije legitimno izabrana po većini hrvatskog naroda. Dame i gospodo, mi se nećemo odreći Hrvatske, mi smo živa grana hrvatskog stabla. Mi smo danas tu, jer smo prepoznali smo poštenje, iskrenost i hrabrost u osobi zbog koje smo se ovdje danas okupili. Vjerujem, zajedničkim snagama možemo obnoviti ono što nam je najavljeno, što nam je najavio Miroslav Tuđman. Zajedničkim snagama iseljenja Hrvatske, Hrvata u Hrvatskoj, Hrvata u Bosni i Hercegovini, mi možemo. Mi znamo i moramo. Ja vas pozdravljam iz svih krajeva, iz Amerike, Kanade, Australije, evropskih zemalja, iz svih krajeva lijepe naše. Uz vjeru, čvrstu vjeru i zajedništvo mi možemo to ostvariti. Puno vam hvala i Bog vas blagoslovio.